Čovjek molitve i pouzdanja u Boga, ponizan i blizak bratu čovjeku, s osmijehom na licu i posebnom toplinom u srcu, tim bi se riječima moglo upisati fra Josipa Marcelića, Franjevca kojeg se brojni Splićani rado sjećaju. Sjećam ga se kao hodajućeg sveca. Poznavala sam i rado sam išla na njegove mise. U njemu sam na oltaru prepoznala svetog svećenika. U tako krupnom čovjeku imao djetinje lice. Takav osmijeh, izraz, kad bi se smijao, cijeli bi se tresao. I onim pogledom, kad bi vas pogledao onim lijepim plavim očima, jednostavno njegovom prisustvu ste osjećali mir, blagoslov. I imala sam milost što sam ga poznavala. E, crtica iz njegovog života koja me toliko fascinira, toliko sam na sveti misa bila, jedan od rijetkih svećenika, kad bi prošao kaj Gospe od samostana, nikad nije prošao da se nije poklekao. Kako bi se očuvao spomen na njegov lik i njegovo djelo, u župi Svete obitelji u Splitu i ove godine organizirani su dani fra Josipa Marcelića. Različiti svećenici slavili su svete mise, a oni koji su ga osobno poznavali svjedočili su o trenucima s tim pobožnim fratrom. Srijeda je bila poseban dan. Dan kada bi fra Josip svratio izmjeriti tlak i kada je boravio sa nama, djelatnicima poliklinike. To kratko okupljanje i druženje započinjalo je sa molitvom koja nas je prožimala, ujedinila, osnažila i bila je poticaj da bolje radimo i da maksimum pažnje pružimo našim bolesnicima. Fra Josip nije bio od puno riječi. Iz njega je zračio mir i spokoj. Dovoljno je bilo boraviti u njegovoj prisutnosti i bez ikakvih riječi ja bih osjećala taj mir, jer je on molio i širio blagoslov oko sebe u svakom slobodnom trenutku. Nije trebalo puno riječi niti objašnjenja. Za svaki problem je imao vrlo jednostavno rješenje, molitvu. Nedjelja Božje riječi bila je posljednji dan ovog duhovnog programa, a svetu misu predslavio je nadbiskup Splitsko-makarski u miru Marin Barišić. Bio je doista čovjek koji je blizak bio svima, posebno onima u potrebama, duhovnik, ispovjednik, davao je toliko ohrabrenja ljudima u tim nevoljama, u tim poteškoćama. Može se reći doista da je naš fra Josip bio plodno tlo za riječ Božju. Evo, u njegovom životu možemo vidjeti plodno tlo gdje je donio tolikih plodova za druge da mogu drugi živjeti i prihvatiti svoj život i ići u toj vjeri i nadi da ne posustaju pod poteškoćama svoga života. Vjernici su proteklih godina nesebično izdvajali novac kako bi fra Josipu Marceliću podigli i kip, koji je sada postavljen i blagosloven ispred crkve Svete obitelji. Ostaje kao trajni znak na sve dobro koje je ovaj Franjevac učinio. Mogu reći da u svom životu nisam upoznao takvu osobu. Kad su bile, ja mislim, prve večeri, ove prvi dan i fra Josipovi, razmišljao sam o tome da on koji je nama dao tako puno, da mu mi možemo vratiti malo, da, jer ovaj spomenik što ga radimo je samo jedan dio njegove dobrote koji je on dao meni i ostalim ljudima koji su ga poznavali, koji su dolazili kod njega, koji su se s njim družili. Fra Josip Marcelić organizirao je duhovne seminare, bio čest putnik na različitim hodočašćima na kojima je uvijek nosio krunicu. Proučavao je Torinsko platno, bio profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu, srca otvorena za siromahe i jedan od omiljenih splitskih ispovjednika. Bio je veliki intelektualac, no u isto vrijeme jednostavan fratar koji je slušao glas Božji u svom srcu. On je bio čovjek Božji. A kad se za nekoga kaže da je čovjek Božji, to znači da uistinu je čovjek koji je oslonjen na Boga i uronjen u Boga. Što znači biti uronjen u Boga? Znači da je čovjek molitve, da je prva dimenzija njegovog
duhovnog života vjerničkog, a ovdje kod fra Josipa svećeničkog i redovničkog života najznačajnija je bila molitva. On je bio trajno čovjek molitve, bez obzira da li je to bila molitva adoracije, klanjanja, krunica, klanjanje pri svetom oltarskom sakramentu, a nadasve čovjek Euharistije. Fra Josip Marcelić u srcima ovih ljudi i dalje živi. Svetački način života na mnoge je ostavio duboki trag, pa mu se tako mnogi dolaze pomoliti na groblje Lovrinac, gdje mu je sahranjeno tijelo. Sjećam se, kad mi je otac umra, dolazio je moje majci i s tolikom pažnjom bi on nju slušao. I to, toliko bol je on za pripoznat u čovjeku, da je on to sve upija i preda sve gospodaru neba i zemlje. To moja mi mater doživjela ogromnu radost kad bi on njoj počeo govoriti. Tako da je on čist, iskren i ne znam kako drugo reći. To nema riječi za njegovu svetost.